Oj Zagoro, lijepa li si? Pjeva današnji pučki trubadur. I pjesma mu odjekuje trnom i kamenom prastarog ilirskog mosora i ovdje, u drevnoj hrvatskoj tvrđi Klisu, vratima Zagore. Ali duša ovdašnjeg čovjeka, od iskona povišću pritrujena, još pamti i drugačije, gorko šaljive stihove. O je Zagoro i Bogu si teška. Mitski deseterac na sjeveru i istoku od Klisa razljeva se prelijepim osunčanim poljem imenom Dugopolje i naseljima uokolo njega, Koprivnom, Kotlenicama i Liskom, a nekad prostorom s kojeg se ili na koji se bježalo od nevolje. Klišani i Dugopoljci u prošlosti su se znali uzajamno častiti posprdnim pjesmicama, ali sudbine su im ipak neraskidivo vezane. Naime, prije više od 7 stoljeća, 1283. godine, za vladavine hrvatsko-ugarskih kraljeva iz Loze Arpadovića i sjajnog hrvatskog velikaša i bana Pavla Šubića I, prvi put je u dokumentu na latinskom zabilježeno ime ovoga sela. Klišanin Vlčeta prodaje zemlju zvanu Dugopolje plemenitom mužu Ivanu iz Klisa, kako stoji, za 60 libara malih mletačkih denara, 200 koza i 3 svinje. Dugi niz stoljeća na povijesnoj vjetrometini i podložnost tuđinskim vlastima činili su život na ovoj tvrdoj, ali plemenitoj grudi gorkim i mukotrpnim. Posebno teška bila su stradanja pučanstva općine Dugopolje u Drugom svjetskom ratu i poraću. Totalitarni komunistički sustav uzeo je svoj danak u neslobodi, posvemašnjem društvenom zaostajanju i stalnom iseljavanju ovdašnjih ljudi. Slavni splitski skup HDZ-a na Uskrs 1990. godine i govor prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana nije mogao proći i bez vidnog dugopoljskog doprinosa. Kao i velika većina Hrvata, i Dugopoljci su demokratske promjene i borbu za nacionalno oslobođenje dočekali s oduševljenjem i prišli joj bez otijevanja. Nema riječi kojima bi to mogla čovjek opisati, to je trebalo doživjeti. Imamo, recimo, primjer da je čovjek došao gore, ja ću prodati kravu, kupit ću pušku neku ili nešto. Ljudi su doprinosili ono, sve ono što bi mogao, sve im je bilo sporedno, a glavno je bilo, znači, obrana i pomoć u organizaciji obrane, i staro i mlad. Kroz razne postrojbe hrvatske vojske prošlo ih je 600, ili 40% svih muškaraca s područja općine. Po oslobođenju zemlje, dugopoljski ratnici vratili su se svojim kućama i obiteljima, a petoro njih ugradili su život u temelje demokratske hrvatske države. Igor Perić, Dražen Šamadan, Zoran Rogošić, Božidar Čipčić i Vjekoslav Jerković. Bez njihove žrtve ne bi bilo ni Hrvatske, niti Dugopolja u njoj. Ili barem ne ovako slobodnog i poletnog, kakvo se svakodnevice rađa i preporađa pred našim očima. Sedma obljetnica općinskog HDZ-a, predvodnika i u ratu i u miru, 13. ožujka 1997. godine, bila je i skup pred prve općinske izbore. Samostalne dugopoljske općine još nije bilo, ali je već tada i tekako bilo vizije. Približava se 13. travanj 1997. Kada su zakazani i raspisani izbori za Županijski dom i za zajednice lokalne uprave i samouprave. Članovi Hrvatske demokratske zajednice, dragi prijatelji i simpatizeri, da bi što potpunije uveličali 7. obljetnicu utemeljenja, iziđite na izbore vi i članovi vaših obitelji i dajte svoj glas kandidatima Hrvatske demokratske zajednice na čelu sa doktorom Franom Tuđmanom. To je jedina stranka koja će omogućiti bolje sutra nama i našoj djeci,
odnosno svim Hrvatima i državljanima Hrvatske, neka nam živi vječna Hrvatska! Buduća općina imala je malo toga na čemu bi mogla utemeljiti razvitak u miru. Tek poneku prodavaonicu, gostionicu, zanatsku radionicu i jedan kamenolom. Dosta plemenite zemlje od koje se teško živjelo, ali Dugopolje je imalo vodstvo na čelu s mladim ekonomistom Zlatkom Ževrnjom, koje je bilo puno volje, znanja i sposobnosti naslućivanja onoga što dolazi. Kralježnica razvoja općine Dugopolje u prvom redu gospodarskoj, športskoj, rekreacionoj, individualnoj stambenoj zoni Podi, koja svojim smještajem uz ključne prometnice prema Sinjskoj i Imotskoj krajini te Bosni i Hercegovini, kao i položaj budućeg autoputa Split-Zagreb i planiranog jadranskog autoputa prema Dubrovniku, predstavlja potencijalno najveće čvorište na hrvatskom Jadranu, te stoga veliku razvojnu perspektivu. 1. listopada te prekretničke 1997. godine, 4 zamosovska naselja postaju općina Dugopolje, a HDZ njena prva i do sad jedina vlast. Krenulo se, kao što bi naš narod kazao, od ledine, ali ta gola pustopoljina imala je niz tajnih prednosti, a najvažnija je, nalazila se na pravom mjestu. Temeljac za zonu postavljen je točno o Svetom Mihovilu, 28. rujna 1998. godine. Sam Bog zna što su nazočni mještani gosti pomislili kada im je Zlatko Ževrnja obećao zonu, zapravo cijeli jedan novi grad na trnovitoj goleti. Možda se nekima čini nestvarnim, ali znamo ako kuću ne krenemo graditi da nikad nećemo ni završiti. Prema tomu upatit ćemo se u koštac s ovim zahtjevnim zadatkom i ja se nadam za koju godinu da ćemo ovdje imati jednu lijepu modernu zonu, pa usudio bih se reći kakve možda neće biti nadaleko. Godinu dana nakon toga počinje gradnja čvorišta autoceste A1, toliko željene i dotad nedočekane autoceste kralja Tomislava. Dugopolje će ubrzo postati jedno od ključnih mjesta na prometnom zemljovidu Republike Hrvatske. Dugo se vremena tka nevidljiva podzemna infrastruktura zone. Uskoro iz ledine počinju nicati zgrade. Prvi pogoni buduće reprezentativne hrvatske gospodarske zone. Još važniji događaj svečano je otvorenje autoceste A1. Njene dionice koja veže dvije županije i dva polja, Vrpolje, Dugopolje. Općina Dugopolje i njen načelnik postaju novinskom vješću i medijskom atrakcijom. Povod razgovoru na HTV-u je početak radova na zoni Podi Istok 29. rujna 2004. godine. Godinu dana kasnije na 9. nacionalnom savjetovanju o gospodarstvu zona je proglašena najboljom u cijeloj državi.